Hvaljen Isus i Marija, dragi prijatelji, dobrodošli u nove zanimljivosti. Naša današnja tema... Uf! Ja se ispričavam, ja ne znam što se dogodilo. Ado, ovo ćeš izrizat poslije. Može. Oprostite. Uglavnom, naša današnja tema... Naša današnja tema su kućni ljubimci. Ja se ispričavam, ne znam što se događa. Uglavnom, kućni ljubimci. Volio bih prvo proći kroz povijesnu kronologiju, odnosno razvoj kućnih ljubimaca kroz povijest. Najstariji nalaz o kućnom ljubimcu datira iz 10.000. godine prije Krista, kad su, ne znam gdje točno, našli grob čovjeka i psa, odnosno znači njihovi kosturi su bili čovjekov, kostur je u naručju držao pseći i ruka mu je bila na psećem ramenu, što je nekako bio odraz njihove povezanosti. Zamisli da danas, znači, to je 10.000 plus 2, da je danas 12.000 godina poslije, da danas, ne znam, bubam ovdje u našem kraju, netko u Dalmatinskoj Zagori, okolo Vreće, poželi na samrti, da molim te, pokopajte me s mojim... Nije izgovoreno. Da se pročuje okolo po selu, doli po Lokvičićima, da ga je sa pasom spušćalo. Nadalje, 8.000. godina prije Krista, čovjek napušta nomadski i lovački način života i posvećuje se farmerskom. Kako je se taj farmerski razvijao, tako su se u domaćinstvu pojavile štetočine, glodavci, miševi, svih vrsta i skupina. I tako su i mačke počele se integrirati u kućanstva. Imale su delicije na izvolta, one su tamanile miševe. Yes. Bila je jedna drevna kultura gdje se vjerovalo, gdje su psi imali pogrebna ritualna svojstva. Zamislite, pokojnike su stavljali psima za hranu jer se vjerovalo da duša može jedino ako prođe kroz psa, da može zadobiti, doći do zagrobnog života. Kroz cuku. Hvala ti Bože, pa Isus dođe. E sad, Stara Grčka, postoje neki zapisi koji upućuju na to da su se psi u Staroj Grčkoj koristili u liječničke svrhe, što je lako povezivo sa današnjim terapeutskim programima gdje se također koriste psi, recimo sa slijepima i u radu sa autističnom djecom. Što se tiče srednjeg vijeka, to je zanimljivo je tu da su uglavnom, što je zapravo i danas prepoznatljiva jedna činjenica, da su u srednjem vijeku ženski dio plemstva je bio, nekako je preferirao te manje pse, dok su muškarci pribjegavali korisnijim živinama, lovački psi i sokolovi. Sokolovi, zamisli, sidiš na rivi sa sokolom, ovdje dođe konobar, izvolite, ja ću veliku sladim. On bi krvavi odrezak od zeca. A moderni pristup kućnim ljubimcima, odnosno taj ulazak zapravo u kućanstvo, jel, na način na koji danas to poznajemo, to je neki viktorijanski izum iz 19. stoljeća. Mi kao kršćani, kada gledamo na te kućne ljubimce, ja bar kao kršćanin tako gledam na to, Bog je stvorio životinje općenito da nam učinem život ljepšim. Sad bez obzira jel se radi o kotletima ili o trčanju s huskijem po kupreškim vrletima, ali životinje su tu da nas uveseljavaju. Recimo, naša kultura europska pa i zapadnjačka, istok neću iz razumljivih razloga spominjati, psa drži najboljim čovjekovim prijateljem. Zanimljivo je kako je u knjizi Postanka
Bog je stvorio sve živo i onda je dao čovjeku da vlada nad pticama nebeskim, na ribama morskim i nad svim što gmiže zemljom. Znači, čovjek da vlada nad svim ostalim živim bićima, a ne ovo. Dobro, ne ta slika. Danas imamo primjer ovoga. Evo vidite, taj pas je diplomirao i onda će ga stranka postaviti na čelo firme. Pa ćeš dobiti otkaz jer ga nisi pomazio u liftu 2 dana prije. Jednostavno mi ne ide u glavu to da vjernik može izjednačiti vrijednosno život, pseći život i život čovjeka. Jednostavno ne. Jednostavno ne. I onda još kad čujem i psi će ići u raj, i mačke će ići u raj. 100%. Jer me toliko me vole. I moraju ići u raj. Mislim, Dondamir Stojić je dobro o tome govorio, ali evo idemo nekom logikom. Znači, cijeli život koristeći darove Duha Svetoga radim na sebi. Trudim se da se iskoprcam iz svoga jada. I da na kraju skršen i oznojen stanem pred Gospodina. I da mi se na kraju odvaže imam li pravo ući u raj. A prema tezama tih nekih vjernika, mala čivava. Uđi u raj. Pa onda mi je isplativije da sam se okotio ko čivava. Kroz Bibliju se na nekoliko mjesta spominju životinje, zapravo na mnogo mjesta, preko 70 vrsta, ja mislim da sam negdje pročitao, u priči o Joni, Noa. Znate li koja je životinja najveća faca od svih životinja u Bibliji? Isusovo magare. I baš ću se referirati na Dondamira Stojića, on je negdje spominjao tu konstituciju Gaudium et Spes, koja kaže da će se u novom stvaranju od ropstva prolaznosti spasiti svako živo biće koje je Bog stvorio radi čovjeka. I on je to, sjećam se, dobro objasnio, da je ljudski život nakon smrti, on se, čovjekov život se mijenja, a ne oduzima se. Tako da bi eventualno ostala ova životinje bi mogle biti eventualno tek ponovno stvorene. Ali da ne ulazim u te teme. Uglavnom, samo jedna anegdota. Znači, ono što se grozim, ako već imaš kućnog ljubimca, znači brini se za njega. Nije brinut se za njega, samo ono dat mu jesti, to je to, izvest ga vanka di će se on olakšat, di vlasniku čefne se, jel? Nego pokupiti iza svojih ljubimaca je također briga o samim ljubimcima. Sjećam se jedne priče iz mog kvarta, to se dogodilo mojoj mami, kada je upozoravala gospođu par dana, treći dan je uhvatila kako na travnjaku gdje stoji zabrana za pse, dovodi svog malog ovoga Maltezerića da vrši veliku nuždu, onda je kao je upozorila onda se ova krenula, dobro, šta tebi to jelo smeta, pa ti dovedi tu, eto, dovedi ti ispred mojih vrata svog ljubimca, neka kaka, ja se neću uopće bunit. Ajde šarova, istovaraj! Uglavnom, rezime svega je, Bog je stvorio životinje da služe nama, a ne mi njima. Tako da, hvala ti Bože što si nas stvorio i psiće i mace i ribice i sve, i što si nam tako živote sigurno i naš planet učinio mnogo, mnogo ljepšim mjestom za boravak. To bi bilo to, volim vas i do lajanja, do viđenja i do opet do zanimljivosti idućih. Mjau.